O, dragi prijatelji, mi ćemo vam sada pokazati bajku o Snjeguljici i sedam patuljaka. Ja sam pripovjedač. Ovo su patuljci. Snjeguljica, kraljica, princ i ogledalo. A sada možemo početi. Jednoga dana Snjeguljica je u šumi srela patuljke. Ko si ti? Ja sam princeza. Zovu me Snjeguljica jer sam bijela kao snijeg. A tko ste vi? Ja sam Učo. Ja jako volim čitati. Ja isto. Ja se zovem Ljubko. I ti se meni uopće ne sviđaš. Ali ti se meni sviđaš. Ja se zovem Srdjeljko. Ja sam Srećko. Baš sam sretan što imam sreću upoznati. Također. Ja se zovem Kihako. Ja lepičan sam na cvijeće. Ja sam Pospanko. Jako mi se spava. Ja sam jučer jeo sarmu. On je glupko. Kako ste smiješni. A zar vi živite ovdje u šumi? Da, što ti radiš ovdje? Moja mačeha, kraljica, me htjela ubiti, pa sam pobjegla. A zašto te htjela ubiti? Ne, bojem. A zašto ti nosiš haljinu? Zašto ti nosiš hlače? I onda je jedan patuljak poklonio Snjeguljici cvijet. I ona se upala i zaspala na 100 godina. Ti si lijepa kao cvijet. Hvala. Stani, čekaj, čekaj, krivo! To je druga bajka. Zaboravila. Znam! Dolazi kraljica s jabukom. Konačno sam te našla, Snjeguljice. Tebe svi vole, a mene ne. Ti si lijepa, a ja nisam. Moram te ubiti, jer me ni moje ogledalce više ne voli. Gledaj! Ogledalce, ogledalce, ko je najljepši na svijetu? Bijela kao snijeg, svjetla lica, tamne kose, crveni pustnica, najljepša je Snjeguljica. Prije si bila ti, ali sada najljepša je Snjeguljica. I onda je kraljica dala jabuku jednom patuljku i on se srušio. Lijepa je Snjeguljica, ali najljepša si ti, kad bi barem skupa mogli biti mi. Naravno, ako ćeš mi svaki dan govoriti kako sam ja najljepša. Naravno, ako ćeš i ti meni svaki dan do kraja života govoriti da sam ja najljepša. Naravno, jesi li gladan? Želiš li jabuku? Što se dogodilo? Ne znamo, ti si princ, poljubi ga. Svi znaju da princu poljuba pomaže. Njega nema šanse. No, hajde, nećeš ga pustiti da umre. Hajde. Mati su mene! Ajme, baš sam sretan što si dobro, što je bilo? Onesvijetio sam se od silne sreće. Ja sam se zaljubio. Ti, hoćeš biti moja žena? Naravno. Čekaj, čekaj, stani, krivo. Ti više nisi bitna. Ali kako ćete se vas dvoje vjenčati? Pa nemamo svećenika! Zamisli, ja sam svećen.
na njoj baš lijepo stoji. I tako su se kraljica i glupko vjenčali. Snjeguljica i njena majka su se pomirili. I živjeli su zajedno u prelijepoj šumi. Svi sretni i zadovoljni. A najsretniji je Glupko, koji gleda u kraljičino ogledalo. I svaki dan pita isto pitanje. Ogledalce, ogledalce, tko ima najljepšu ženu na svijetu? Glupko moj, Glupko moj, bitko sam. Pa znam, samo provjeravam je li još uvijek dobro radi. Sljedeće pitanje. Ko je najljepši na cijelome svijetu? Znam, to sam ja.